Pozdrav! Danas ćemo istražiti 5 nevjerojatnih zanimljivosti o našoj planeti Zemlji. Koliko stvarno poznajemo ovaj dom koji dijelimo. Pripremite se za otkrivanje raznih činjenica koje sigurno niste znali. Putovanje vode. Voda koja danas putuje kroz naše tijelo ista je ona koja je prolazila dinosaurima kroz milijune godina. Svaki put kada pijemo gutlje vode, zapravo ulazimo u vremeplov koji nas povezuje s dalekom prošlošću. Taj nevjerojatan fenomen dio je složenog procesa koji omogućuje vodi da putuje kroz različite oblike, zadržavajući svoju starost u svakoj fazi. Ovaj kontinuirani proces omogućuje vodi da putuje kroz različite faze, od mora do oblaka, zatim do rijeka, tla i nazad u more. Tijekom ovog putovanja, voda ne gubi svoju starost, već je zadržava, čuvajući u sebi priče o prošlosti i povezujući nas s vodenim putovanjem kroz milijune godina. Dakle, svaki gutljaj vode koji pijemo može sadržavati nevjerojatnu priču koja se proteže kroz vijekove. Disanje tla. U dubinama tla, mikroorganizmi izvode nevjerojatan ples života, poznat kao disanje tla. Ovi mikroskopski čuvari izdišu kisik i udišu ugljični dioksid, stvarajući esencijalnu ravnotežu atmosferskih plinova. Tajna ove simfonije života leži u mikrobima koji nevidljivo oblikuju naš okoliš. Kroz disanje tla, Zemlja doslovno diše, održavajući vitalnu ravnotežu plinova potrebnih za život. Ovaj proces nije samo ključan za očuvanje atmosferske ravnoteže, već i za održavanje plodnosti tla. Ekstremne temperature. 10.7.1913. godine, u Death Valley-u, Kalifornija, postavljena je rekordna temperatura na Zemlji, nevjerojatnih 56,7 Celzijevih stupnjeva. Ovaj vrući dan ostaje zabilježen kao najtopliji dan od kada postoje mjerenja. No, dok se Death Valley može pohvaliti vrućim ekstremima, na suprotnom kraju spektra leži ruska istraživačka postaja Vastok u Antartici. 21.7.1983. godine, temperature su tamo pale na nevjerojatnih -89,2 Celzijeva stupnja, označavajući najnižu izmjerenu temperaturu na Zemlji. Ovaj ekstremni temperaturni raspon odražava raznolikost koju naša planeta nudi, od vrućih pustinja do zaleđenih površina. Magnetske promjene. Duboko ispod površine, Zemljin magnetni pol prati ritam neprestanih promjena. Tajanstvene magnetske obrtnice, gdje se sjeverni i južni polovi zamijene, odvijaju se u ciklusima dugim 200 do 300 tisuća godina. Sjeverni magnetski pol polako putuje prema Sibiru, dok se južni magnetski pol kreće u suprotnom smjeru. Ova dinamika stvara nevjerojatan, srčani ritam našeg planeta, dok magnetno polje utječe na mnoge aspekte naše svakodnevnice, uključujući funkcioniranje kompasa i navigaciju ptica koje se orijentiraju prema magnetskim polovima. Munje i gromovi. Priroda nas neprestano zadivljuje svojim spektakularnim prirodnim pojavama, a jedna od najuzbudljivijih među njima su munje. Na Zemlji se svake sekunde dogodi otprilike 44 udara groma, stvarajući spektakularne svjetlosne bljeskove diljem svijeta. Fascinantno je razmišljati da, dok gledate ovaj video, stotine tisuća munja udara u atmosferu, osvjetljavajući tamnu noć. Jedna zanimljivost koja čini munje još fascinantnijima jest da one nisu ograničene samo na olujna područja, munje se mogu javiti i u vulkanskim oblacima tijekom erupcija vulkana. Procjenjuje se da se godišnje na Zemlji dogodi čak 1,4 milijarde munja, što čini munje jednim od najčarobnijih prirodnih fenomena koji nas okružuju. Završavamo ovo fascinantno putovanje kroz čuda naše planete. Ako vam se svidjelo otkrivanje ovih činjenica, ne zaboravite pritisnuti like i pretplatiti se na naš kanal kako biste ostali informirani o novim sadržajima koje ćemo objavljivati. Ostavite komentar s temama koje vas najviše zanimaju, jer nas čeka još mnogo otkrića. Hvala vam i vidimo se u sljedećem uzbudljivom istraživanju.